svi oni koji žele pomoći da se Hrvatska promijeni, da se HDZ promijeni, su dobrodošli. Tako da je se vrlo važno da zadržimo mir u svim redovima. Mi nismo oponenti, mi smo kolege, mi smo u natjecanju i pobjedit će ona opcija koja nudi nadu, koja nudi budućnost. Hrvatska može i mora bolje. Ako pogledamo ekonomski razvoj, mi imamo jedan rast koji je korektan, međutim, nakon potrebnih promjena koje ćemo mi provesti nakon parlamentarnih izbora, nakon izbora za Hrvatski sabor, nakon pravih reformi, nakon pravih promjena, moći ćemo rasti više, imat ćemo veću kupovnu moć, kao što je to recimo slučaj u baltičkim zemljama, u baltičkim tigrovima, u Estoniji, u Latviji, u Litvi. Želim da Hrvatska bude takva zemlja i zato je potreban jak HDZ.